Da se može kad se hoće i kad se zna, pokazuje primjer nove benzinske crpke otvorene u Livnu. Nekada ruševno izdanje na ulazu u grad, sad je poprimilo novi, moderni izgled. Ono što svakako privlači pažnju su nova radna mjesta. Livnjaci oduševljeni. Drago mi je da je baš ovo mjesto sređeno na samom ulazu u grad, jer je prije bilo ruševno stanje, a evo sad je jedno lijepo izdanje. Benzinska pumpa, praona, kafić i tako. Nadamo se da će se još otvoriti radni mjesta, da mladi ne odlaze dalje raditi. Odličan potez i znači u Livnu se može raditi i uspjeti, samo treba željeti i znati pokrenuti pravi posao. Svjedoci smo u posljednje vrijeme kako autobusi puni obitelji kompletno iseljavaju, što je bilo pogubeno za Livno. Međutim, evo, ovakvi pogoni koji obećavaju 100-tinjak novih uposlenika, mislim da je to nešto predivno. I mislim da ovakve projekte treba vlada podržati i sa vlastnim sredstvima i sredstvima koje bi trebali biti stimulirani međunarodnih fondova. Nova benzinska u vlasništvu je livanjskog giganta tvrtke Pavić. S poljoprivredom i jednom trgovinom Pavić je počeo s radom prije 23 godine da bi dogurao do prerade mesa s tendencijom daljnjeg širenja. Mi smo kupili ovdje tekstilnu tvornicu u Livnu koje je bilo totalno rasulo i smatrali smo da trebamo nešto to da dovedemo u red. I sa ovim smo načinom doveli. Cijelu smo tvornicu, nismo je revitalizirali, ali smo je doveli prilično uvjet i dovest ćemo još u bolje stanje nego što je. Time će, naglašava Pavić, otvoriti mogućnost za dodatna zaposlenja. Mislim, u toku ove godine otvoriti novi pogon i zaposlit ćemo još nešto dodatno, može jedan 50-ak ljudi sa našim znanjem, sa našom pameti, sa našom tehnologijom, sa svime našim. Unatoč projektima, rak rana cijelog područja Herceg-Bosanske županije je migracija velikog broja ljudi. To je jedan, da kažemo, fenomen ovog našeg vremena. Ja se nadam da će u jednom trenutku prestati kad prestanu iluzije da je negdje puno bolje nego tamo gdje mi živimo, gdje smo se rodili. Međutim, mi svi trebamo raditi na bilo kojoj poziciji nalazili, evo, ulozi predsjednika federacije, načelnika općine i zastupnika u federalnom parlamentu, da osiguramo da ljudi mogu što bolje živjeti, stvarati bolje uvjete, unatoč svim, da kažemo, problemima funkcioniranja sustava u federaciji i svakoj općini Federacije Bosne i Hercegovine. Trbuhom za kruhom odlaze ljudi svih dobnih skupine, pa čak i umirovljenici. A ovakvi pozitivni primjeri pokazuju da se masovne migracije mogu spriječiti jedino ekonomskim razvojem.